Poštovani dragi prijatelji, poštovani kolege, poštovani i hrvatski branitelji i pričuvni sastav policije i aktivni sastav i sve ono što smo bili u Domovinskom ratu, ja na samom početku prije svega iz poštovanja prema svima vama, prema Svetom Mihovilu, prema Danu policije, želim vam ga čestitati i u ime svoga zamjenika, u ime cijele gradske uprave, evo, i svih mojih najbližih suradnika i u svoje osobno ime. Mislim da je ovo jedan minimum korektnosti i poštovanja prema onome što smo svi skupa bili ovdje i kolege i na neki način kada sam odlučio da se ovdje vidimo, ide mi film. Ide film koji se vraća 25-6 godina unazad i u jednu prošlost koja je pokazala kako su se udarali temelje Hrvatske domovine i uvijek ima razgovora ko je prvi, ko je zadnji, ko je predzadnji, ko je kad ušao u tu priču Domovinskog rata. Međutim, sjećajući se s tih dana, znamo vrlo dobro što je bila policija, znamo vrlo dobro što je bio pričuvni sastav policije, znamo da smo držali i mnoge prve linije fronte i da je onda postepeno dolazilo do aktiviranja svega onoga pošto što smo bili svjedoci. Od kad ja službujem u Petrinji, ovo je prvi puta da nam je upriličen prijem povodom Dana policije kod gradonačelnika grada Petrinje, pa iz toga se vidi da vodite brigu o nama i drugim službama koje također doprinose boljem životu svih građana grada Petrinje. Hrvatska policija je dala i daje nemjerljiv doprinos u Domovinskom ratu, u obrani i stvaranju Republike Hrvatske kako na cijelom području tako Republike Hrvatske, tako i na području grada Petrinje. Možemo slobodno reći da je nakon što se izuzme Slavonija, odnosno grad Vukovar, ovdje u Domovinskom ratu stradalo najviše hrvatskih policajaca, bilo da se radi o aktivnim ili pričuvnim pripadnicima policijskih snaga. Svi su ovdje hrvatski dragovoljci, to je ono što je važno za napomenuti, jer svi ljudi koji ovdje sjede su sigurno u datom trenutku ostali zov savjesti ili potrebu da daju dio sebe i svoj obol u stvaranju neovisne Republike Hrvatske. Imam osjećaj mnogo puta da je policija sustavno zapostavljena iz javnih polemika, iz javnih priznanja, iz javnih svih prezentiranja stvari doprinosa Domovinskom ratu, a oni koji su bili sudionici tog doba znaju da je do, recimo evo, bazirat ćemo se za Petrinju, do pada ili ti napuštenja Petrinje, ukupni sastav branitelja u Petrinji negdje 70%, 75% članova policijska postaja, ondašnja 6. policijska postaja Petrinja sa djelatnim i pričnim sastavom. Možemo reći da kod stvaranja države Hrvatske smo pokazali prije svega što je trebalo raditi u obrani, ali gledajući sad dalje kroz život vidimo i nešto drugo što smo se okrenuli budućnosti koja pokazuje što je danas iz te policije stvoreno i što su profesionalni kadrovi i svi oni djelatni sastavi koji u ovom trenutku vode brigu o sigurnosti građana i svemu tome, da je ono bio dobar i temelj, ali i spoznaja i jedne bitne i značajne i trajne vrijednosti Domovinskog rata i pričuvnog sastava policije i općenito policije. Evo, to je ono što treba na glas reći, uvažavajući normalno sve ostale, jer obično ne bi volio da se politika bilo kad uključi u onaj dio koje su manje ili veće zasluge. Ove godine na 8. međunarodnoj konferenciji sigurnosnih gradova, grad Petrinja je proglašen drugim najsigurnijim gradom u Republici Hrvatskoj, s obzirom na broj stanovništva. Nadamo se da ćemo u budućnosti doći i do prvog mjesta. Ove godine je stanje sigurnosne područja grada Petrinje zadovoljavajuće. U nekim područjima našeg djelovanja je dobro, a nekim vrlo dobro. Nisam zadovoljan jedino stanjem sigurnosti u prometa zato što imamo više poginulih u odnosu na prošlu godinu. Ove godine je stanje razrješavanja kaznenih djela jako dobro. Na području Republike Hrvatske je prosjek razjašnjavanja kaznenih djela 40%, a ove godine Petrinja ima ukupan stupanj razriješenosti kaznenih djela 75%. Danas kao grad se možemo pohvaliti da smo, zahvaljujući policiji, kao grad Petrinja drugi siguran grad koji uz, ne znam,
sve one preventive i sve ono što se odrađuje, da se može samo reći policiji jedna velika hvala i da ja kao gradonačelnik sa svojim suradnicima i sa svim ostalim resorima ću biti sigurno dobar partner i da mislim da je naša suradnja uvijek bila na jednoj, možemo reći, visokoj razini i kad dobiš jednu pohvalu sigurnog grada u Hrvatskoj, mislim da je to hvale vrijedno. U ime svih hrvatskih dragovoljaca, hrvatskoj policiji i svih policajaca, bez obzira kada su došli u sustav hrvatske policije, hvala na pozivu. Govorim za ovu komponentu bivših ili djelatnik i pričuvnik. Načelnik se zahvalio za djelatni sastav i jasno načelniče da će ta nekakva dobra praksa biti u budućnosti, jednostavno da se da do važnosti i hrvatskoj policiji ono mjesto koje ona zaista zaslužuje. Jer da nije bilo 28.000 i nešto, po nekim neslužbenim podacima, pripadnika hrvatske policije pričuvnog djelatnog sastava 1991. Pitanje je zaista što bi bilo i kasnije sa Hrvatskom. Sad ste prva linija sigurnosti grada, države, županije. Evo, to je ono što je hrvatska policija i što u ovom trenutku možemo, evo, i uz duboko poštovanje prije svega naših prijatelja, naših suboraca koji danas nema ovdje, kojima moramo odati uvijek počast, pijetet. Oni su bili ti, upravo iz tog pričuvnog sastava policije. Znamo da i dalje ide jedan naporan posao koji isto ima određene žrtve i napore i da sigurno bi u budućnosti trebali vi svoja, neću reći prava, ali one vrijednosti, stvarne vrijednosti bi i kroz ovo naše druženje trebala biti jedna jasna poruka svima mlađim generacijama kako se što stvaralo.